Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Pripremila sam jako ukusnu mesnu štrucu s jajima, jedno od onih tradicionalnih jela koje svi volimo. Pravi se od klasičnih i svima dobro poznatih namirnica, ima pun i prepoznatljiv okus, a na stolu izgleda lijepo i jako primamljivo. Potrebna su nam jaja za punjenje, miješano mljeveno meso, žemlja, mlijeko, jaja za smjesu, luk i sjeckani peršin. Također trebamo sol, svježe mljeveni papar, maslac, krušne mrvice i ulje. Ako ste prvi put na našem kanalu, besplatno se prijavite i odaberite zvonce kako bi bili na vrijeme obaviješteni o novim receptima. Jaja za punjenje štruce stavljamo odmah u vodu da ih tvrdo skuhamo. Za to vrijeme ćemo očistiti luk i narezati ga na komadiće, zagrijati malo ulja na tavi, te ga prepržiti. Stavljamo ga sa strane gdje čeka daljnji postupak. Žemlju treba narezati na manje komade, prebaciti u veću posudu i zaliti s mlijekom da omekša prije pravljenja smjese. Jaja su se skuhala, pa ćemo uliti hladnu vodu da se što brže prohlade. Preostala dva jaja ćemo razmutiti i dodati u zdjelu sa žemljom i mlijekom. Narezat ću i svježi peršin. Još ga malo usitniti. Dodati ga u smjesu i sve lagano izmiješati. Smjesu ćemo posoliti, dodati papar, kao i preprženi luk i opet izmiješati. Zatim ćemo staviti i meso, pa sve ručno zamiješati. Ako pod prstima osjetite da je smjesa rijetka, u nju dodajte krušne mrvice prema potrebi, pa opet sve dobro izmiješajte. Unutrašnjost kalupa premazat ćemo maslacem i posuti krušnim mrvicama. Kalup je dimenzija 30 x 11 x 7,5 cm, a zahvaljujući njemu štruca će dobiti lijepi oblik. Smjesu ćemo podijeliti na dva dijela, te polovicom odmah napuniti kalup. Sve ćemo lijepo rasporediti, te po sredini napraviti malu udubinu za jaja. Kuhanim jajima ogulit ćemo ljusku, te ih poredati na meso. Jaja treba pokriti ostatkom mesa i pri tome paziti da ne ostanu rupe u mesu. Lim za pečenje premazat ćemo uljem, te štrucu preokrenuti iz kalupa. Štruca se peče u zagrijanoj pečnici na 190 stupnjeva oko 1 sat. Nakon par minuta štrucu režemo na šnite
i spremna je za posluživanje. Ovu finu mesnu štrucu najbolje je poslužiti s pire krumpirom ili pečenim korinastim povrćem. Idealna je za bogati nedjeljni ručak, pa čak i svečanije prigode, a pripremljena na ovaj način ima izniman okus koji će zadovoljiti i one najzahtjevnije. Ako želite dobivati obavijesti o novim finim receptima poput ovoga, besplatno se prijavite na naš kanal i stisnite zvonce. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!